Pišem ti, Gospo, noću, pod zvijezdama, sa Grahovca. U času kad treba da dođe smrt njima ili nama. Noć je mjesečna, bojište od srebra. Malen sam i onako, pa velim, treba ratnik nešto lijepo da osjeti. Jedna se zvijezda na dvoje podijeli. Znači li to, Gospod, da ću umrijeti? Pogledaš li, gospodarice, iz svoje sobe, Grahovac je ispod sjevernjače, pa malo k moru. I niđe noćas ptice tako dobre da me posluša i nađete u dvoru. Vojske su ko dva mora, al pomamna. Iz gore gledam čadorje svilno i hatove. Čini mi se, Gospo, da noćas pred nama konači divno carstvo krenulo u svatove. Satirat ćemo jedni druge po čemernu polju. Tu sliku ne unosi u šare tvog veza. Trenutak je, Gospo, kad sablji na volju ostaje glava i raba tvoga i kneza. U sedlu vezirskom usnih, ko najavi, brodovlje ono tvoje i grad Triješće, gdje Flora osta bonome radu u glavi igrajući svu noć između njega i svijeće, tršćanko moja. I knjeginjo samotna, mjesec brđanin digne li te isna, i on je sa Grahovca, pa kontam, možda te uplaši ta slika nebesna, ako si još sama i budna u ložnici. Odaberi brdo iza kojeg ti se čini da sam noćas tamo, da na ledenici držim desnu ruku do lakta u mjesečini. Od čudne sam boljke grdno nakažen, muči me i ovdje. Kroz prsi mi bije da li je tačno, Gospo, ili me srce laže da te noćas ljubi konsul iz Francije. Dohodim ti s vojskom što mi je ostala, nosim bijelu pticu tebi za kočiju. Oprosti mi, Gospo, možda ni jesi znala, Grahovac je krvav zbog tvojih očiju.